Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dan. Milanović ponovio da neće poštovati ni upozorenje Ustavnog suda, ni poziv DIP-a da ga poštuje. Ustavni sud za N1 ekskluzivno potvrdio da će iskoristiti svoje ovlasti. Evo što još donosimo u Dnevniku. Prva u nizu N1 debata, tko što među najvažnijim natjecateljima u izbornoj utrci planira u gospodarstvu. U petak 4 godine od potresa u Zagrebu država se hvali ubrzanjem obnove, izgrađeno tek 10 zamjenskih kuća koje još nisu useljene. Finci opet najsretniji na svijetu, Hrvati na 63. mjestu, ispred nas Slovenci, Kosovari i Srbi. Festival svjetla od večeras u Zagrebu, žarulje se prvo pale za N1, gost Dnevnika gradonačelnik Tomašević. Ustavni sud, završena je priča, ne mogu mi ništa i neću poštovati ni njihovo upozorenje, ni poziv Državnog izbornog povjerenstva da poštujem to upozorenje, te se suzdržim od sudjelovanja u kampanji. Sukus je to najnovijeg istupa predsjednika Republike Zorana Milanovića, koji dalje tvrdi da će nakon idućih izbora biti premijer. Ustavni sud na upit N1, slijede li neke nove odluke, odgovara da će oni nastaviti nadzirati izborni proces te iskoristiti sve svoje ovlasti pri tome. Idemo sada do sjedišta HDZ-a, doduše privremenog, jer je zgrada na Trgu žrtava fašizma u obnovi, ovo je u Gundulićevoj ulici, ondje je Nataša Božić-Čarić. Nataša, pratila si sjednicu vrha HDZ-a koja je netom završila i ovdje se komentiralo ono što radi predsjednik Republike Zoran Milanović. Igore, ako je vjerovati na riječ predsjedniku HDZ-a i predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, HDZ nije o tome raspravljao. Premijer tvrdi, predsjednik HDZ-a, da je sa svojim stranačkim kolegama iz vrha stranke raspravljao o postignućima vlade u posljednjem mandatu. Prvih nekih 10 minuta njegovog obraćanja pred medijima bila je ona već sada klasična, tradicionalna poslanica o uspjesima vlade, od rasta plaća preko najnovijeg paketa pomoći koji će ići umirovljenicima. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković komentirao je izjave Zorana Milanovića, predsjednika Republike, tek na novinarski upit. Pitala sam ga je li čuo tu izjavu predsjednika Republike da prezire zapravo ono upozorenje Ustavnog suda i da će on uskoro postati premijer. Andrej Plenković onako je vrlo jednim smirenim tonom rekao da on očekuje da Ustavni sud i Državno izborno povjerenstvo koje imaju svoju ulogu u nadziranju ustavnosti i zakonitosti provođenja izbora rade i dalje svoje i da reagiraju. Na pokušaj da doznam hoće li sam HDZ kao sudionik izbora ili vlada koja također po ustavnom zakonu Ustavnom sudu i po Ustavu ima neke određene ovlasti ako smatra da predsjednik Republike ne postupa u skladu sa Ustavom i zakonima. On je također samo ponovio da tu postoje tijela koje trebaju pratiti ustavnost i zakonitost ovih izbora, da su to Ustavni sud i Državno izborno povjerenstvo, te da od njih očekuje reakciju. Jednako tako ponovio je da Zoran Milanović neće biti premijer, nego da prema onome što je ozračje u dosadašnjem tijeku ove neslužbenog dijela kampanje, da je ono što on vidi na terenu kada obilazi i kao premijer i kao predsjednik HDZ-a brojne krajeve Hrvatske, da je to raspoloženje koje govori u prilog tome da će on biti idući premijer. Dakle, prema onome što sad možemo zaključiti i prema načinu i prema sadržaju onoga što govori Andrej Plenković, pokušava se cijela ova priča, izborna bitka između predsjednika Republike Zorana Milanovića koji dakle ponavlja da će uskoro biti premijer i Andreja Plenkovića, aktualnog premijera koji ide po novi mandat, pokušava se taktika HDZ-a, ja bih rekla, stvoriti tu jednu razliku. Za njega se govori da je on neko ko je izvan kontrole,
optužbe da on radi zapravo nered, da krši zakone, da krši ono što je rekao Ustavni sud, dok s druge strane Andrej Plenković pokušava sve to dedramatizirati. Danas je govorio Igore toliko tiho da smo ga praktički jedva čuli. Biće zanimljivo vidjeti sada hoće li se Ustavni sud i dalje tijekom ove izborne kampanje oglašavati. Vjerujem da će zapravo čekati onaj trenutak kada nastupe neke izborne radnje, to je za početak predaja lista, nakon toga kad se liste predaju Državnom izbornom povjerenstvu, čini mi se da rok ističe 29. ožujka u ponoć, tada Državno izborno povjerenstvo samo može reagirati bude li na listi SDP-a Zoran Milanović ili uočali neku drugu nepravilnost. I u tom trenutku također svaki od sudionika izbora ima pravo požaliti se na liste, na rješenje Državnog izbornog povjerenstva o listama ako smatra da nešto nije u redu, i onda Ustavni sud mora o takvim prigovorima odgovoriti u roku od 48 sati. Dakle, bit će vrlo zanimljivo vidjeti hoće li Ustavni sud se dalje oglašavati. Rekla bih da to nije tako izgledno s obzirom na to da je i ova odluka koja je već donešena u formi jednog upozorenja da tu nema neke odluke, rješenja, nečega što je na neki način jako pravno obvezujuće i na što je eventualno druga strana ima mogućnost žalbe. Pogledat ćemo priču o tome što je rekao danas predsjednik Republike. Novi dan, novi obilazak. Danas predsjednik, ali ne kandidat Milanović u Rijeci. Pravde, sam dodaje. Je li mu netko već podignuo tlak od jutra, nije htio reći, ali se kod jednog studenta raspitivao o mjerenju tlaka. Šta je u prosjeku, drugi tlak niži ili isti ili više? Kako pomeni? Koji mu je neki dan zabranio da bude aktivan u političkim aktivnostima dok je predsjednik. DIP ga je pak pozvao da poštuje to upozorenje i suzdrži se od sudjelovanja u kampanji. To neću poštivati i učinit ću ono što mi moja savjest nalaže, a to je briga o funkcioniranju sustava. Suzdržavat ću se od toga da ću biti premijer, nego ću govoriti da ću biti uskoro premijer. Jer premijer nije dovoljno jasno, ne? Ili da ću opet biti premijer. To je sad eskaliralo do te razine da to više nije pitanje samo legaliteta i legitimiteta izbornog procesa. Ovo je puno sada ozbiljnija stvar ako neko kaže da je iznad zakona i da je poštuje ono što su odluke sudova. Dok Milanović ne odustaje s oštrom kritikom Ustavnog suda, oni na upit N1 pripremaju li neke nove odluke nakon njegovih izjava da neće poštovati ni upozorenje ni poziv DIP-a, poručuju. Ustavni sud neće sudjelovati u političkoj kampanji niti će komentirati dnevno političke događaje, već će u postupku nadzora nad ustavnošću i zakonitošću izbora postupati sukladno svojim ustavnim ovlastima. Prije dolaska u Rijeku predsjednik je bio aktivan na društvenim mrežama. Prvo o europskim fondovima, a onda i migrantima. Protupravno su ovdje, trebamo biti sućutni, ali ne i bedaci, kaže Milanović, jer migranti koji dolaze sada dolaze s računicom tražiti socijalnu pomoć, zaključuje. Ne znam šta ih svrbi. Pa nisam kritizirao, nisam ni jednom riječju. Dakle, zna se koga napadam i prema kome imam, za koga imam pregršt. Cijeli repozitori grubih riječi, MUP je na izborima, to je stranka, šta? Milanović tvrdi da nigdje nije prozvao MUP, pa ne razumije zašto su upravo oni medijima poslali objavu ministra Božinovića, na kojoj odgovara Milanoviću uz fotografiju ministra okruženog policajcima. Ta teza da se uključila policija ili MUP je netočna. Policija o migracijama govori svakodnevno. Vodili smo vas više puta na granicu, vodit ćemo vas još na granicu upravo zato da steknete pravi dojem. U SDP-u se slažu da su ilegalne migracije kazneno djelo, ali i uvjereni su da Milanović i oni dijele stav o zakonitim migracijama. Ali sam čvrsto uvjerena da predsjednik Republike Hrvatske štiti ustavni poredak Republike Hrvatske i poštuje sve zakonske propise u Republici Hrvatskoj, i ne vjerujem da se i njegovi stavovi razlikuju od stavova koje zastupam ja ovdje, kao što sam rekla, vezano za kršenje zakonskih propisa. Drugi SDP-ovi partneri su uzdržani. Predsjednik ima svoj stil izražavanja i to je njegov stil kroz koji on te ideje za koje se zalaže želi promovirati u javnosti.
Most je Milanovića shvatio drugačije od SDP-a, pa ga i oni podržavaju na svoj način. Ali Milanoviću zamjeraju nedostatak konkretne akcije. Oni bi vojsku slali na granice. A ja se radujem da predsjednik Milanović dolazi na naše postavke. I zapravo to je jedino razumno. Dakle, svakom je jasno da ilegalni migranti ne mogu prelaziti državnu granicu kako im padne na pamet. Zaratio je predsjednik i s Olegom Butkovićem. Javio se Oleg Butković, sin naših naroda, Karamarkov, stari svat na Svatoj. Doduše, Butković je počeo prvi kad je napisao da Milanović jedino gdje može otići je u Laktaše svom velikom prijatelju Dodiku, koji u društvu Vučića i Porfirija priprema pohod na susjedne države. Bio je to dovoljan povod da mu Milanović odgovori prvo fotografijom njegova šefa i Dodika, pa je u priču upleo i njegova brata. Frajer nabavlja kamione, kreditne linije se otvaraju i radiš kao podizvođač sa ljudima kojima posao daje ministarstvo koje vodi tvoj brat. To je najbolji posao na svijetu. Vidim da ga je ta moja objava dosta očešala, da se on dosta uzjugunio, a da bi moj brat radio bilo gdje za Hrvatske ceste, posredno i neposredno, direktno ili kao podizvoditelj, što mislite da bi ja to dozvolio? To su takve laži i usoće koje on izgovara. Milanović ipak ne odustaje, već sutra ide u Pulu i to na Dane arhitekata. Pa već to možda bude nova prilika za neke nove izjave. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Vidjeli smo kako je izgledala ta dinamika odnosa jednog i drugog bloka, da ga tako nazovem, ili da ih tako nazovem danas. A vidjeli smo i što je odgovorio Ustavni sud na upit N1 praktički. To je jedina reakcija ili zadnje što smo od Ustavnog suda čuli od ponedjeljka i pres konferencije. Ne kažu oni tu puno, međutim jasno kažu da će nastaviti nadzirati cijeli taj proces i da će to raditi u skladu sa svojim ovlastima, što bi značilo da su ih spremni i aktivirati. Dakle, oni su na upit o tome hoće li slijediti neke nove odluke, odgovorili to što su odgovorili. A što očekuju u tom smislu u HDZ-u onda i očekuju li nešto? Pa, Igore, čini mi se da očekuju. Andrej Plenković upitan direktno što očekuje nakon ovih današnjih izjava Zorana Milanovića. Kaže, rekao je da očekuje da institucije koje su za to zadužene, Ustavni sud i Državno ispolno povjerenstvo reagiraju. Doslovno je rekao reagiraju. On smatra, bilo je pitanje je li izborni proces već kontaminiran do te mjere da trebaju se uključiti oni kao stranka koja sudjeluje u izborima. On je ponovio da očekuje zapravo da reagiraju oni koji su za to nadležne, institucije koje su za to nadležne. Također je bilo čak pitanje može li stvar eskalirati do poništavanja izbornih rezultata. On je rekao da je i to na Ustavnom sudu. Zanimljivo je da je komentirao i mogućnost o kojim se danas jako puno piše, a to je da se predsjednik Republike upusti u političku bitku na europskim izborima i zapravo preko tih europskih izbora onda zaobiđe odluku Ustavnog suda i vodi kampanju. Plenković se na to samo nasmija, ono u smislu pa kao da ga odluka Ustavnog suda spriječava da i sada vodi kampanju i rekao je da smatra da službena kampanja za te izbore počinje tek krajem travnja, tako da kad bi se gledalo formalistički takvo što ne bi bilo moguće. Evo dakle što je odgovorio na direktan upit o tome kako komentira današnje Milanovićeve izjave. Predsjednik Milanović je danas u Rijeci rekao da prezire upozorenje Ustavnog suda i dalje je najavio da će on uskoro biti premijer. Očekujete li vi ikakvu reakciju daljnju Ustavnog suda i Državnog izbornog povjerenstva i kako? Što se tiče onih koji su zaduženi za praćenje cijeloga izbornoga ili predizbornoga procesa, to su Državno izborno povjerenstvo i Ustavni sud i očekujem da se oni očituju upozorenje koje je Ustavni sud dao u ponedjeljak. Vidio sam da je danas dalo jedno priopćenje Državno izborno povjerenstvo. Na njima je da se očituju prema svim akterima, a što se tiče toga ko će biti budući predsjednik vlade, to sigurno neće biti on, nego sa sigurnošću mogu reći da ćemo biti mi kao glavna stranka i s našim koalicijskim partnerima oni koji će predložiti budućeg mandatara, a to bi prema ozračju koje vidim po Hrvatskoj trebao biti ja. Thank you.
Evo Igore, vidjeli smo dakle Zoran Milanović zapravo ne odustaje od javnih istupa, kritizira i dalje odluku Ustavnog suda za koji smatra da nije donešena po propisima. Pita se kakva je to uopće odluka, kakav je to format upozorenje i kaže da ga ono ne obvezuje. U HDZ-u s druge strane cijelu situaciju pokušavaju dedramatizirati i nastaviti sa svojom kampanjom kao da Milanovića nema. Kome će na kraju taktika upaliti, vidjet ćemo, ali nekako na temelju dugogodišnjeg iskustva praćanja ovakvih događaja čini mi se da Milanović ima još neke adute u rukavu. Stalno ponavlja zapravo da on ima neki lukavi plan. Sljedećih dana, svakako još u ponedjeljak, Ustavni sud, odnosno predsjednik Ustavnog suda, rekao je da je moguće da oni djeluju po potrebi da se ponovno sastanu, nešto odluče. Ponavljam još jedanput na upit N1, slijede li neke odluke nakon ovog izravnog odgovora predsjednika Republike da ne namjerava poštovati niti njihovo upozorenje, niti poziv DIP-a da poštuje to upozorenje. Oni su za N1 odgovorili kako neće komentirati političku kampanju, ali da će svakako nadzirati cijeli ovaj proces i djelovati u skladu sa svojim ustavnim ovlastima. Hvala Nataši Božić-Čarić koja se javila uživo ispred privremenog sjedišta HDZ-a. U iduće 4 tjedna na N1 televiziji pripremili smo 5 debata u kojima će sudjelovati članovi najjačih političkih stranaka. Održana je prva u nizu. O temama iz gospodarstva Ilija Radić razgovarao je s HDZ-ovim Damirom Habijanom, SDP-ovom Sanjom Radolović, Damirom Bakićem iz Možemo, Marijem Radićem iz Domovinskog pokreta te Mostovim Zvonimirom Troskotom. Ojačati ćemo rad regulatornih agencija, jasno se mora znati dakle što smije rasti, što ne smije rasti i potpuno je jasno tko su dobitnici ove inflacije pohlepe. To su veliki trgovački lanci, to su banke, to su lihvarske agencije i na njih planiramo uvesti ne ovakav porez na ekstra profit kakav je HDZ uveo, nego vrlo ciljani porez na ekstra profit koji će jasno ovoga reći što smije rasti, što ne smije rasti. Prvo, kolegice Radolović, nije mi jasno kako to SDP misli u tržišnoj ekonomiji odrediti ovaj proizvod rasta, ovaj proizvod ne raste, dakle ja bih volio čuti odgovor na to pitanje. Izašli smo, agencija. To već imate i kada govorimo o agenciji zaštite tržišnog natjecanja, ako nekoliko puta ovdje bila spomenuta, radi jako dobar posao. Znači, mi imamo procjenu sive ekonomije 20,8 milijardi eura. I mene stvarno živo zanima kako se to procjenjuje, na koji način, kako se to hvataju ti ljudi koji su u sivoj ekonomiji i šta se radi po tom planu. Recimo da imam taj podatak da 21 milijarda eura teče nekim sivim kanalima, pa to vam je glavni problem, o čemu mi pričamo. Znači, kad bi to stavili u tokove, ako je to istina, ali se ja bojim da to nije istina. Da je to puno manje, ali ovako lijepo zvuči kad imamo visoki BDP, pa onda na taj način ispade puno manje zaduženo zemlje. Pitanje energije nije samo pitanje troška, to je doslovce pitanje nacionalne sigurnosti. I ja mislim da je ali baš bitan dio našeg sagledavanja cijelog gospodarskog razvoja zapravo energična energetska tranzicija ka obnovljivim izvorima energije. Imate Franu Barbarića koji u ovom trenutku u HEP-u 8 sati dnevno uništava svu dokumentaciju u kojom bio involviran. Znači, ja bih to htio ponovno ponoviti. 8 sati dnevno čovjek kroz šreder uništava cijelu dokumentaciju. Dakle, i ona vila još uvijek strši dakle, na Hvaru. Dakle, nikakav epilog nismo imali. Dakle, to je sve sad stavljeno po tepih iz razloga što se dotaknulo najvažnijeg aktera toga svega, glavnog planera i koji je to sve proveo kroz vladu ili mu to omogućio, a to je Pavo Vujnovac. Ono što mi smatramo apsolutno neprihvatljivim u cijeloj toj priči je činjenica da je gospodin Barbarić još dosta dugo nakon što je ta afera otkrivena bio na čelnoj poziciji, a nakon što je prestao biti čelnik, onda je zapravo stavljen na savjetničko mjesto, dakle bio u neposrednoj poziciji da ako to želi, a ne želim ja sad naravno nagađati, može ometati istragu. Evo ja vam sad najavljam, će biti afera Plin za cent ponovo. Evo, rečeno da zašto će biti. Mi smo imali ponovo toplu zimu, imamo ponovo puna skladišta, imat ćemo ponovo viškove u roku mjesec i pol dana, ponovo će te iste institucije zbacivati to na tržište i ponovo će neko kupovati. Ja neću kao gospoda iz Mosta biti heroj ulice kad nastane šteta, pa ću onda ja vele važno. Evo ja ću kao hrvatski patriota najaviti, će biti afera, molim vas, spriječite aferu. Ja vjerujem u ove institucije, ja nisam taj koji bi rušio te institucije, vjerujem i...
tražiteljima da rade svoj posao. Kada govorimo o konkretnoj stvari, ja bih rekao da dijelom, kada kažemo afera, fabriciran. Dakle, pogledajmo jedan taj pik koji se desio, gdje u tom danu konkretno postoje određeni gubitak. Ako pogledamo mjesečnu razinu, HEP je zapravo ostvario dobit. Ajmo pogledati što se dogodilo primjerice u Njemačkoj, koja se pokušava riješiti visoka viškova plina, čak je dijelom, objasnit ću taj dio ovoga kasnije, ali dakle, Njemačka se rješavala plina da je maltene besplatno davala Poljskoj. Po kojem to izvješću po vama je HEP poslovao s dobitkom? Dakle, vi ste donijeli odluku u ožujku o dokapitalizaciji vrijednu 900 milijuna eura bez da ste uopće znali kako je HEP poslovao. Nije provedena dokapitalizacija HEP-a. Dakle, ne pratite. Vlada je donijela odluku u ožujku. Ne, donijeta je odluka o dioničarskom zajmu 400 milijuna eura. Nikada 500 milijuna eura nije provedena dokapitalizacija HEP-a, već je na prošloj sjednici Vlade riješeno, koje ću objasniti kad će biti vremena. Kolegica govori da je provedena dokapitalizacija. Zašto ste donijeli odluku? Zašto ste donijeli odluku na dokapitalizaciji koja je kasnije mijenjana? Zašto ste donijeli u ožujku odluku o dokapitalizaciji koja je kasnije mijenjana? Dakle, donijeli ste odluku. Da Varlić izgradi drugi kat. Molim vas, ispričavam se. Meni je malo teško ovako četiri, vidim da su se jako nabrijali na mene. Meni je žao kolegice Sanje iz SDP-a. Da vas bude, meni je važa u HDZ-u. Molim vas, gospođo Radolović, nemojmo upadati u riječ drugima. Dakle, ovako. Ja ne znam kako drugačije reći, osim ili ne razumijete, ne želite ili ne znate. Dakle, upravljačka prava nad INA-om nemamo. SDP tu vrlo jasno komunicirao da smatramo da INA-u treba vratiti u hrvatsko vlasništvo. Jedan dio INA je prodao HDZ, jedan dio je prodao SDP, koliko se ja sjećam. Arbitražu, tako je, to je potpuno istina, nemojte to mahati rukama. Strateškog partnerstva smo našli, gledajte, ne možemo ovako pričati, znači ako kažem jedan dio ne prodao SDP, jedan dio ne prodao SDP. Mi smo prodali. Tako je, vi ste prodali. Ne, mi nismo uzeli, mi to nismo to prodali. 25 plus jednu dionicu, ja ću ponoviti, prodala SDP ova vlada. Ja ne znam zašto je to sporno vama. Ono što je sporno je pitanje cijene, jer bilo je, koliko ja znam, tamo jedan drugi partner koji je nudio više, ali ste nekim kasnijim izmjenama u natječaju to promijenili kako bi nekom pogodovali. Nebitno, ja mogu isto reći, sumnjam u korupciju. Je li koncentracija gospodarstva u rukama jednog čovjeka, pritom mislim na Pavu Vujnovca, strateški rizik za Hrvatsku? Ja mislim da je. Mislim da to nije trebalo biti tako. Spletom okolnosti se to dogodilo. Mislim da treba što prije tu Fortenovu dati na tržište, dati fondovima. To mislim da je prvo razlog. Mislim da se na tome radi, koliko ja vidim iz javnih nastupa. Nemam veze s tim. Državno izborno povjerenstvo napravilo je iskorak u educiranju birača o izborima za Hrvatski sabor. Kroz 9 kratkih videa upoznaje ih sa svim važnijim izbornim pojmovima i procesima. Te video snimke dostupne su na mrežnoj stranici DIP-a. Prvi je put da DIP prakticira način edukacije birača, kojemu je dobra strana što sami videi ne traju dugo, te što biračima u razumijevanju izbornih pojmova i procesa pomažu i dobra grafička rješenja. Pravo kandidiranja biraču daje pravo da na izborima bude biran kao kandidat, pri čemu ga kao kandidata za zastupnika u Hrvatski sabor mogu predložiti političke stranke ili birači. Izbori zastupnika u Hrvatski sabor. Hrvatski sabor je predstavničko tijelo građana i nositelj zakonodavne vlasti u Republici Hrvatskoj. Na izborima zastupnika u Hrvatski sabor, takozvanim parlamentarnim izborima, birači biraju 151 zastupnika u Hrvatski sabor i to u ukupno 12 izbornih jedinica. Republika Hrvatska podijeljena je na 10 izbornih jedinica. Izbori zastupnika u Hrvatski sabor započinju raspisivanjem izbora, odnosno donošenjem odluke predsjednika Republike Hrvatske o raspisivanju izbora. Nakon raspisivanja izbora započinje postupak kandidiranja, odnosno predlaganja lista i kandidata koji će sudjelovati na izborima. Liste za koje glasuju birači u 1. do 11. izbornoj jedinici te kandidate za zastupnike nacionalnih manjina u 12. izbornoj jedinici predlažu političke stranke i birači koji prikupe odgovarajući broj potpisa. Dakle, za one koji žele znati više, izbori.hr je stranica na kojoj trebate otići. Inače, ovo je glas Slavena Hojskog, člana Državnog izbornog povjerenstva i njegova glasnogovornika. Ostanite s nama u nastavku emisije Donosim. Finci opet najsretniji na svijetu, Hrvati na 63. mjestu, ispred nas Slovenci, Kosovari i Srbi. Za dva dana bit će točno 4 godine od razornog zagrebačkog potresa koji je uništio brojne zgrade i iselio institucije, muzeje, fakultete, škole. Mnoge Zagrepčane ostavio bez doma.
ali dok su se uz pomoć europskog novca brojne zgrade javne namjene obnovile, građani su se načekali. I sam ministar graditeljstva, koji je priznao da izgradnja zamjenskih kuća u Zagrebu najviše pati, dočekao je konačno da pokaže i prve gotove zamjenske kuće, prvih 10. Dobar dan. Konačno, nakon 4 pune godine od zagrebačkog potresa, ministar može obilaziti prve završene zamjenske kuće. Znate kako se kaže kod nas kad se dođe u novu kuću? Dobro došli. Dobra sreća. A vi trebate reći dobro Bog dao. Da. U novoj kući na Čučerskoj cesti od 72 kvadrata živjeće Dragutin sa svojim sinom. Čim stigne namještaj, vraćaju se na svoju staru adresu. Staroj kući su, kaže, u potresu pukli temelji. U prve dane smo bili kod moje kćeri u stanu, ono, ko studenti na podu, madraci i tako. Ali onda kad je objavljen javni poziv, odmah smo se javili, pa ne znam, za 2-3 dana bilo riješeno sve. Kad su oni pogledali zahtjev, dokumentaciju i kuću, odnosno nalaz čovjeka koji je obišao kuću, i dobili smo smještaj. Do danas smo u istom smještaju. Novu jednokatnicu u Zagrebačkoj Dubravi dobila je Božica Vukanović. Jedan stan za nju, a drugi za sina, snahu i unuke. I meni je prelijepa, ja sam jako zadovoljna i hvala svima koji su sudjelovali na bilo koji način u obnovi. Jeste očekivali da ćete morati čekati 4 godine? Ha, znate šta, dogodila su se 2 potresa za redom. Onaj drugi je bio jači, jel mislim, svima nama je teško na svoj način. Razumijevanje za dugo čekanje pokazale su i gospođa Marija i njena kći, koje su ušle u novu kuću na Šljiviku. Dirnute su, kažu, jer će moći Uskrs proslaviti upravo ovdje. Strašni osjećaj jedan ako nemate svojeg nešta, a zna se da smo imali sve. Da. To je teško. A kuća nije bila za ostat, ni za popravljanje, jer je spucala je jako, zidovi su jako spucali. Tek smo bili svjesni kasnije kad smo izašli van i kad smo se vratili unutra koliko su zidovi bili napuknuti, po 2 cm je bilo dijagonalno, mislim, ispucano, svaki zid je bio, mislim. Završene su neke zgrade u centru grada, poput ove na Štrosmajerovom trgu. Predstavnica stanara ističe da su se tek dolaskom ministra Bačića stvari ubrzale. Ja ne znam da li se to moglo prije ubrzati ili je gospodin Bačić shvatio što se dogodilo u ove prethodne 3 godine, da jednostavno se gušimo u mijenjanju dokumenata i zakona. I vjerovatno da li je on presjekao to i mi smo krenuli doslovno sa time. Na području zagrebačkog potresa obnova je završila na gotovo 3000 privatnih zgrada i kuća s 26300 stambenih jedinica. Otvoreno je 425 gradilišta, uglavnom u zahtjevnijoj konstrukcijskoj obnovi. U nabavi za izvođača je 212 stambenih zgrada, dok ih je 155 u postupku nabave projektiranja. Dakle, svakako da se može bolje, ja sam toga svjestan, uvijek se može bolje. Ali mislim da sa aktivnostima koje provodi država u ovom trenutku i resorno ministarstvo, da smo dosegnuli granicu koja može, rekao bih, zadovoljiti naše građane kad je u pitanju sustizanje same obnove. U Zagrebu je za stradalnike potresa dovršeno 10 zamjenskih kuća, 32 su u fazi gradnje, 16 u postupku projektiranja, 21 kuća u procesu traženja izvođača. Da je slab pomak upravo u ovom segmentu, smatra zagrebački gradonačelnik, koji nije bio zajedno sa ministrom u obilasku. Pa ne znam da li me zvao, ali mislim, u svakom slučaju godišnjica je potresa, obnova kuće je nešto, država je u državi, zadatak države je obnova kuća privatnih nakon potresa. Ja, evo, baš me zanima najnovije informacije o izgradnji zamjenskih kuća, jer je tu država u zadnje 4 godine bila katastrofalna. Pa ja sam prije nekoliko dana pozvao gospodina gradonačelnika da sa mnom ide u obnovu, u obilazak obiteljskih kuća i obnove privatne imovine. On rekao da možda bolje da ne ide, da nije baš najsretniji i najzadovoljniji sa dinamikom obnove. Ja sam mu rekao ok, ne slažem se s tim. Bačić poručuje da je zagrebačkom gradonačelniku poziv uvijek otvoren. Pitanje je hoće li se odazvati u petak na samu godišnjicu potresa, kada ministar najavljuje nove obilaske. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb.
Evo, čuli smo tko je sretan, tko je manje sretan s dosadašnjim tijekom obnove. Četvrta godišnjica zagrebačkog potresa je u petak, a vidjeli smo tek 10 zamjenskih kuća je završeno. Inače, govorim ovo o sreći jer je objavljen indeks sreće u svijetu, godišnji barometar blagostanja u čak 143 zemlje. Očekivano na vrhu su skandinavske zemlje predvođene Finskom. Hrvatska je tek na 63. mjestu, ne znam imali veze i s ovim oko obnove. Ispred nas su i Slovenci, i Kosovari, i Srbi. Indeks donose Centar za istraživanje iz Oxforda i Mreža za rješenja za održivi razvoj UN-a. A mi smo ispitali razinu sreće na zagrebačkim ulicama. Sredina je radnog tjedna, a na zagrebačkim terasama traži se mjesto više. Čovjek bi pomislio da su Hrvati puno sretniji nego što indeks sreće pokazuje. Najsretnije zemlje su standardno Finska, Danska, Island i Švedska. Ali ovako osunčan ured teško ćete pronaći u Skandinaviji. Za mene sreća druži se sa dragim ljudima i ima slobodu u životu da radim ono što želim i kad želim. Jeste li vi sretan čovjek prema tome? Jesam, da. Moram priznati da jesam i drago mi je što mogu to reći. Željko je proputovao svijet, ne dvoji oko toga koje su zemlje najsretnije. Australija, koliko sam ja vidio, i ove naše balkanske, znamo se proveseliti, napiti i ugostiti ljude. Zašto se onda Hrvatska nalazi tek na 63. mjestu od ukupno 143 zemlje prema indeksu sreće? Vrijeme dobro, hrane dobra. Mislim da većinom su i dobri ljudi, samo sustav je dosta loše posložen. Boljim se sustavom ne mogu pohvaliti ni naši susjedi, pa su ipak rangirani puno bolje. Slovenci na visokom 21. mjestu ispred Njemačke i SAD-a, Kosovari na 29. a Srbi na 35. mjestu. Ma ne, Kosovo ispred nas, ma nema šanse, to su gluposti. A usporedbi sa Srbijom? Pa moguće da oni jesu. Zašto? Pa zato što su možda skromniji, više su veseli, veseljaci. Kriteriji po kojima se računa indeks sreće u svijetu su socijalna potpora, osobni prihodi, zdravlje, sloboda, velikodušnost i odsutnost korupcije. Psihologinja kaže da resursi iz okoline jako utječu na mentalno zdravlje. Nama je bitno da imamo sigurno mjesto za život, da imamo zajednicu u kojoj funkcioniramo i da imamo recimo dostupnu brigu o mentalnom zdravlju. Ako išta, ovi podaci nama govore da mi moramo više raditi na sva ova tri područja. Mlađi od 30 godina u Hrvatskoj osjećaju se toliko sretnije od starijih od 60 da je razlika među njima najveća u svijetu. Objašnjenje su ratne traume starijih generacija, a možda mlađe generacije na svijet gledaju drukčijim pogledom, poput ovog bračnog para. Mislim da sreća leži u drugim stvarima, u duhovnom ispunjenju, u vjeri, u ljubav, dakle u božanskoj vjeri, i da je to ono što čovjeka čini mirnim. Na kojem smo mjestu mi, na kojem mjestu su ovi preko nekakve imaginarne granice, to je manje više svejedno. Jeste li vi sretni? Najsretniji čovjek na svijetu. A vi? I ja sam. Iako nije u šoldima sve, financijska sigurnost mora postojati. Mislim da je sigurno onima koji imaju početnu sigurnost da se ne brinu ono što će sutra jesti, lakše krenuti tim putem, da shvate da onda zapravo, čak i ako imaju sve, mogu biti nesretni, odnosno da je sreća negdje drugdje. Pa gdje se to skriva sreća? Možda na jugu znaju odgovor. Sigurno su u Splitu sretniji nego mi. Više se druže, vani su, gledaju plavo more. Pa zar to nije sreća? Ko to more platiti? Ko to more platiti, da. Recept za sreću prema našim je sugovornicima vrlo jednostavan. Što više sporta, manje politike, bit ćemo sretniji. I naravno lijepi žena. Biti zdrav i imati puno love. Jednostavno. Da. Struka nudi nešto realnija rješenja. Da se više bave fizičkom aktivnošću, da izađu van, da provode vrijeme sa bliskim osobama i da jačaju nekako svoje osobne veze i svoju sigurnosnu mrežu socijalnu. Gledam možda dan, i vas čao. Prvi dan proljeća potakne da poradite na svojoj mreži. Teja Mihanović, N1, Zagreb. Sreću simbolizira i svjetlo, zato je Teja Mihanović u središtu Zagreba, gdje se uskoro otvara festival svjetla. Teja, što nas sve očekuje?
Igore, kao što si rekao, u 7 sati ovdje ispred Državnog arhiva na Trgu Marka Marulića otvorit će se svečano Festival svjetla u gradu Zagrebu, i to 6. izdanje ovog festivala koji se već tradicionalno otvara upravo na prvi dan proljeća. Ove godine fokus je na zaštiti okoliša, a više o svemu će nam reći za početak gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Tomašević. Dobrodošli u program N1 i dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Možete li nam reći koja je važnost ovog festivala za grad Zagreb i njegovu promociju? Pa velika. Mislim da je Festival svjetla stvarno jedan od omiljenih festivala u gradu Zagrebu. Evo, pozivam sve i Zagrebčane i Zagrebčanke i goste isto tako da nam se pridruže ovih 5 dana, i da, jer onda cijeli grad se nekako vidi u jednom drugačijem svjetlu, i u prenesenom smislu riječi i u doslovnom. Cijeli grad se obasja, rasvijetli, a građani se razvedre, šetaju ulicama i trgovima i gledaju povijesne zgrade u jednom drugom svjetlu, i to je nešto što stvarno vraća osmijehe na lica i nešto stvarno puno građana voli ovaj festival. Ove godine fokus se stavlja na održivost i zaštitu okoliša. Što želite poručiti ovogodišnjim festivalom? Pa naravno, Festival svjetla uvijek koristi štedljivu rasvjetu, znači LED rasvjetu, i zapravo želi poručiti isto tako da su klimatske promjene tu stvarne, da se moramo boriti protiv njih i kroz obnovljive izvore energije i kroz veću energetsku učinkovitost i štednju električne energije. Zato evo, nam je jako drago da imamo suradnju sa WWF-om ove godine, i u tom smislu evo, Zagreb je se obvezao da će postati jedan od klimatski neutralnih gradova do 2030. godine. I puno toga radimo da to doista tako i bude. Hvala vam. Kao što ste rekli, s nama je i gospođa Dunja Macoko-Drvar iz WWF-a Adria. Festival će se ove godine uključiti i u Sat za planetu Zemlju. Možete li nam reći kako ćete kroz festival, kroz instalacije i suradnju s umjetnicima prikazati tu važnost zaštite okoliša? Pa prije svega, sretni smo i ponosni što ćemo ovu suradnju realizirati najprije kroz ovaj takozvani 3D mapping, odnosno kroz tu video projekciju koju ćemo vidjeti evo uskoro i na samom otvaranju, koja je dobila ovu, zapravo mogu reći, najljepšu i najvažniju lokaciju u Festivalu svjetla, a to je ovaj Državni arhiv. Dakle, vrlo brzo zapravo vidjet ćemo što je Festival svjetla i njemački partner pripremio za ovu evo, našu posebnu i jedinu instalaciju ovdje. A osim toga, kao što ste i sami rekli, dakle, festival će se, osim što smo mi dakle partneri festivalu, festival će biti nama partner u WWF-ovoj akciji Sad za planet Zemlju, koja se svake godine održava u posljednjem vikendu, odnosno posljednje subote u ožujku mjesecu, kada u principu na sat vremena simbolično gasimo svjetla, i time zapravo želimo, evo kao što je gradonačelnik rekao, dakle ta razlika između svjetla i mraka, želimo zapravo utonuti na sat vremena u mrak i na neki način time zapravo onda osvijetliti naše razmišljanje o tome što činimo okolišu i prirodi oko sebe, i želimo zapravo građane potaknuti da na neki način kroz tih sat vremena razmišljaju o tome kako mogu i sami sudjelovati u zaštiti okoliša i u očuvanju bioraznolikosti, za koju sada već sasvim sigurno znamo da upravo zbog klimatskih promjena i zbog drugih vrsta zagađenja gubimo zaista zabrinjavajućom brzinom. Hvala vam puno. S nama je i direktorica za kraj turističke zajednice grada Zagreba. Možete li nam vi predstaviti koje su najzanimljivije lokacije koje naši gosti ne bi smjeli propustiti, i koliko posjetitelja uopće očekujete do nedjelje? Pa ja bih rekla da je svaka instalacija jako zanimljiva i da se nijedna ne smije propustiti. Ima ih 30-ak, točnije 29, i sve su u Donjem gradu, osim Kule Lotrščak, koja je na neki način simbolično zaštitni znak Festivala svjetla Zagreb. Ona je svojevrsni svjetionik i ona obasjava sa Gornjeg grada naš prekrasni Donji grad kroz cijelu godinu, pogotovo sada u Festivalu svjetla Zagreb. Tako da u sljedećih 5 dana, provjerili smo sa Dunjom, temperature su odlične, taman za šetnju po gradu na večer kad se sve naše instalacije upale i zablistaju, i neće biti kiše, tako da pozivam sve naše sugrađane, a jednako tako naše drage goste koji zbog festivala dolaze u Zagreb, a i one koji su se zatekli u našem lijepom gradu, da svakako obiđu Donji grad i uživaju u ovim svim lokacijama. Kao što je gradonačelnik rekao, naše su zgrade prekrasne u Donjem gradu, povijesne, ali na ovaj način su drugačije obasjene i možemo ih iskusiti i u njima uživati na drugi način. Jednako tako, još jednom se zahvaljujem Dunji i na ovoj suradnji koju ćemo večeras ovdje vidjeti na ovoj lokaciji Marka Marulića, jer ne samo ovo lokacije, neke druge jednako tako imaju poruku za održivost, za evo očuvanje naše destinacije i našega grada, i da pazimo jedni na druge, jedno tako možemo ići dalje.
Ja bih jednako tako još istaknula, možda ove godine je zaštitni znak Festivala Svjetla Zagreb naša sljemenska proljetnica, dakle ciklama, koja je jednako tako zaštićena i na neki način ugrožena biljka. Tako da i kroz naš brend Festivala Svjetla Zagreb ove godine šaljemo poruku kako moramo se osvijetiti u kojem trenutku živimo, kako bi nam bilo svima ljepše i bolje. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala. Dakle, u 7 sati se ovdje ispred Državnog arhiva očekuje svečano opaljenje svjetla i svečano otvorenje festivala. Ova je lokacija upravo odabrana zato što je ovo i godina ujedno Marka Marulića, oca hrvatske književnosti. A osim toga, ovdje je specijalno za nas, zahvaljujući Gradu Zagrebu, upaljeno svjetlo i na kipu Marka Marulića, pa ćemo pokušati to pokazati ako je moguće. Dakle, u 7 se očekuje paljenje svjetla na Državnom arhivu. Na 29 lokacija čak u Gradu Zagrebu će se održati festival svjetla. Bitno je reći da su sve lokacije otvorene i besplatne i dostupne svima zainteresiranima svakoga dana između 18 sati i 23 sata sve do nedjelje. Hvala ti, Teja Mihanović, javila se uživo iz središta Zagreba. Irski premijer Leo Varadkar objavio je da iz osobnih i političkih razloga odstupa s mjesta predsjednika vlade i čelnika vladajuće stranke. Varadkarov odlazak s čela trostranačke koalicije neće automatski dovesti do izbora. Rekao je da je zatražio da se novi predsjednik stranke izabere 6. travnja kako bi se omogućio izbor novog premijera nakon što se parlament vrati s uskrsnih praznika. Varadkar je u emotivnom nastupu poručio da je pravo vrijeme da odstupi i da ne postoji pravi razlog iza njegove odluke. 2017. on je postao prvi homoseksualni premijer nekoć nepokolebljivo katoličke zemlje te najmlađa osoba na toj dužnosti. Vratio se na premijersku funkciju 2022. prema dogovoru o rotaciji između najvećih stranaka u trostranačkoj koaliciji. Idući izbori trebaju se održati početkom 2025. Bivši američki predsjednik Donald Trump rekao je utorak za britanski GB News da su njegove izjave o NATO-u način pregovaranja sa zemljama saveznicima. Trump je posijao paniku u Europi kada je u veljači izjavio da ne bi mogao zajamčiti zaštitu zemalja članica NATO-a u srazu s Rusijom ako ne uplate svoj pošteni dio. Njegove izjave su oštro kritizirali neki evropski čelnici i predsjednik Joe Biden. Intervju inače vodio Nigel Farage, bivši zastupnik Velike Britanije u Europskom parlamentu, koji je zdušno zagovarao Brexit. Because what I'm saying is that's a form of negotiation. Why should we guard these countries that have a lot of money and the United States was paying for most of NATO? The question was asked by the head of a major country in front of everyone else, 28 countries at the time, including us. They said, so we don't pay our bills. Are you going to protect us from Russia? I said, you mean you're delinquent? You're not paying the bills? Yes. Nope, I'm not going to pay you. We're not going to do it. We're not going to defend you. If you're not paying your bills, we're not going to defend you. It's very simple. Svjetska zdravstvena organizacija izdala je još jedno oštro upozorenje o pogoršanju humanitarne situacije u Gazi, navodeći da je sve veći broj novorođenčadi na rubu umiranja zbog akutne gladi. Ističu da raste i broj trudnica koje su kritično pothranjene. Svjetska zdravstvena organizacija je namjeravala izgraditi hitne centre za smanjenje stope neuhranjenosti u Gazi, ali je to otežano zbog nedostatka sigurnosti. Novi palestinski premijer na zapadnoj obali Mohamed Mustafa najavljuje da će imenovati tehnokratsku vladu i uspostaviti nezavisni fond za nadgledanje rekonstrukcije pojasa Gaze. Mustafa je ekonomist školovan u SAD-u kojeg upisuju kao neovisnu osobu bez političke osnove. Tvrdi da će težiti da se politički ponovno ujedini palestinski teritorij pojasa Gaze, zapadne obale i istočnog Jeruzalema. U svojim planovima ne spominje Hamas koji Gazom vlada od 2006. Ruski predsjednik Vladimir Putin pozvao je na lov na izdajnike u svom obraćanju Ruskoj saveznoj službi sigurnosti. Treba ih identificirati i kazniti, to bez vremenskog ograničenja, gdje god bili, rekao je Putin. Do sada je zabilježeno više slučajeva Rusa koji su umrli po čudnim okolnostima, odnosno ubijeni su. Neki su preminuli dok su bili u inozemstvu, dok su kod nekih okolnosti umiranja nepoznate. Službeno je stiglo proljećeno, čini se da njegovi prvi dani donose više zimske prilike, čak i snijeg u dijelu zemlje. Detalje ima Teja Blažević.
Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Rano jutro su 4 sata i 6 minuta. Stiglo nam je i službeno proljeće, dan koji nazivamo proljetni ekvinoc, jer je dan podjednako dugačak kao i noć. Prvi proljetni dani donose jednu proljetno-zimskih prilika. Naime, unatoč činjenici da će temperature narednih dana rasti i do 20. U danima vikenda ipak nas očekuje jedan hladni prodor, pa će u goriju onda u skladu s tim kiša prijeći u snijeg. Trenutačno nas od oblaka štiti polje anticiklone, stabilne su dakle atmosferske prilike, što će se nastaviti tijekom nadolazeće noći, koja će isto tako biti u znaku vedrine. Sutrašnji dan će isto tako početi obiljem sunca, na kopnu lokalno doduše uz maglu, pa budite na oprezu, no vidimo sutra poslije podne da nam slijedi postupni porast na oblake sa sjeverozapada, a onda u večernjim satima i kiša, i to najprije u sjeverozapadnoj unutrašnjosti, potom i u središnjim predjelima na sjevernom Jadranu, isto tako gdje može biti i pojave grmljavine. Vjetar će biti slab, a onda u drugom dijelu dana na Jadranu umjeren jugozapadnjak i zapadnjak u okretanju na vjetar sjeverozapadnog smjera. Sve to skupa naravno utjecat će na temperature tijekom nadolazeće noći i jutra. Vrijednosti će biti od minus 2 do 2 u unutrašnjosti, na Jadranu 4 do 11, a što se sutrašnjih temperatura tiče, posvuda uglavnom iznad 13-14 pa do najviše 20 stupnjeva. U svakom slučaju razmjerno toplo bit će i tijekom idućih dana, sve to tako do vikenda. U danima vikenda, kao što sam najavila, osobito u drugom dijelu subote na prijelazu na nedjelju, slijedi spuštanje hladnijeg zraka do naših krajeva, što će rezultirati time da će u Gorskoj Hrvatskoj pasti i novi snijeg. Promjena će se odraziti na obalu Jadrana, isto tako gdje u danima vikenda može biti lokalno izraženih pljuskova popraćenih grmljavinom. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije možete pronaći i na našem portalu n1info.hr. Vidite ovdje sve o izborima, o odluci Ustavnog suda, o tome što će dalje činiti Ustavni sud, kako su za N1 odgovorili na naš upit, slijedili nakon ovog odbijanja da poštuje njihovo upozorenje, pa je onda poziv DIP-a. Ustavni sud je odgovorio za N1 što oni sada planiraju ili ne planiraju. Konzultirajte i naše društvene mreže. Mobilna aplikacija može pomoći također. Ostanite uz naš program, pogledajte u 20 sati Newsnight. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1. Mi se vidimo ponovno sutra u 10 u N1 studiju uživo. Do tada, doviđenja.